udah zemlje. Znanstvenici su zabilježili nešto zastrašujuće. Jezera, rijeke, slapovi nestaju po cijelom planetu. Kamo voda odlazi tako brzo? Jezera. Drugo najveće jezero u Boliviji, Poopo, jednostavno je presušilo. Satelitske snimke pokazuju da je u travnju 2013. godine tamo još bilo vode. No do siječnja 2016. godine jezero je potpuno presušilo. Ovo je postala ne samo tragedija za lokalne stanovnike, već i strašna prognoza o budućnosti mnogih jezera na globalnoj razini. Nestanak jezera Akuleo, dubokog 6 metara, dogodio se tako iznenada da se čini kao da je netko izvukao divovski čep i ispustio svu vodu. U samo 7 godina jezero je potpuno nestalo. U Kaliforniji, drugi najveći rezervoar u državi, jezero Oroville, brzo nestaje. Kao što vidite, čak se i bova nalazi na otvorenom dnu jezera. Nekada najdublji rezervoar po prvi puta u povijesti pao je na rekordno nizak nivo. Voda u jezeru Pešiora nestala je zajedno s ribom. Uska rupa kroz koju se jezero očito isušilo odvukla je čitavu vodenu faunu. Rijeke. Razina vode u rijeci Parana, drugoj najdužoj u Južnoj Americi nakon Amazone, najniža je u posljednjih 77 godina. Voda u rijeci Atoyac nestala je preko noći, nakon što se otvorila divovska pukotina kroz koju je voda otekla. Velika rijeka Ind u Pakistanu danas je gotovo bez vode. Veličina njene delte se smanjila za više od 5 puta. Nekoliko naselja uz obalu opustjelo je, a stotine ljudi morale su otići. 2013. godine divlja rijeka Slims, duboka 3 metra, pretvorila se u nešto što jedva prekriva tenisice znanstvenika u najdubljem dijelu akumulacije. Rijeka Rio Grande, važna za stanovnike SAD-a, počela je nestajati. Unatoč impresivnoj veličini, njene obale već su se pretvorile u hrpu pijeska i kamenja. U ovom trenutku mnogim rijekama u Sjedinjenim Državama prijeti isušivanje, od moćnog Kolorada do Gaskonejda. Vodopadi. Jedan od najveličanstvenijih vodopada na svijetu, kompleks Iguazu, širok gotovo 3 km, nedavno je smanjen za 5 puta. Drugi najmoćniji vodopad na svijetu, nakon Iguazua, Victoria, bio je na rubu nestajanja 2019. godine. Najviši vodopad u ekvatoru, San Rafael, konačno je nestao 2020. godine i umjesto bučnog, uzavrelog slapa, niz stijene sada teče tanak, jedva primjetan potok. Na svim kontinentima opažamo da voda odlazi, što znači da je riječ o planetarnom procesu. Vrijedi razmisliti kako će raširena nestašica vode utjecati na živote svakoga od nas. Prema riječima američkih znanstvenika, razina vode u najvećim svjetskim rijekama znatno je pala tijekom proteklih 50 godina. Diljem svijeta nestaju tisuće rijeka i akumulacija, ali istovremeno na istom mjestu počinju padati snažni pljuskovi. Primjerice u Kini je unatoč čestim poplavama nestalo više od 27.000 rijeka, što je oko 50% rijeka cijele zemlje. Kako se to može objasniti? U Ukrajini je u proteklih 30 godina nestalo više od 10.000 rijeka, a bunari presušuju. Ugrožena je i četvrtina rijeka i polovica malih potoka u Engleskoj. Zbog nestašice vode, Indija se suočava s krizom vode kao nikad prije.
postavlja se prirodno pitanje. Kamo nestaje voda? Sada naš planet ulazi u ciklus planetarnih kataklizmi, koje se događaju svakih 12.000 godina. Tijekom ciklusa galaktička interakcija utječe na jezgru planeta, uslijed čega je ona neuravnotežena i počinje skakati. Zbog toga planet ubrzava svoju rotaciju i počinje se širiti duž ekvatora. Nastaju mikropukotine, a voda iz rezervoara ide u velike dubine. Ovaj unos vode planetom može se usporediti s inhalacijom. Sada planeta diše. Pa kada i kako će se naš planet izdahnuti? Kao rezultat ubrzanja planeta mijenja se njegova centrifugalna sila i magma se počinje uzdizati na površinu zemljine kore i zagrijavati podzemne vode. Već danas svjedočimo brzom topljenju ledenjaka od dozdo prema gore, zagrijavanju dubokih slojeva svjetskih oceana, topljenju vječnog leda i slučajevima kada voda u bunarima ključa pred ljudima. Samo u dubinama zapadnog Sibira, na dubini od 1,5 km, prska cijelo more tople vode površine od trilijun kubičnih metara. To je dvostruko više od volumena Sredozemnog mora. A takva vrela, kipuća podzemna mora nalaze se ne samo pod Sibirom, već i u mnogim drugim regijama. A ova voda je sasvim dovoljna da nam napravi još jedan biblijski potop. Dakle, kada magma dođe do ovih ogromnih rezervi vode, počet će masivno isparavati. Zamislite samo koliko će vode izaći iz zemlje kada planet izdahne. To će dovesti do kontinuiranih obilnih oborina, što će dovesti do katastrofalnih poplava. Čekaju nas kilometarski porasti vode, pa će ostati samo vrhovi planina. Činjenica da planeta diše spominje se od pamtivijeka. To se već dogodilo u povijesti čovječanstva. Primjer za to je svjetski potop koji se spominje u mitovima svih naroda svijeta. Pa rekli smo da zemlja diše. Uzima vodu i skupljajući je vraća. I to se događa trenutno. To se može desiti u jednoj noći. Naša civilizacija je suočena s najstrašnijim neprijateljem, nemilosrdnim u svojoj manifestaciji. On nas već sladava, a mi, zbog svoje odvojenosti i konzumerističkog formata, niti ne uzvraćamo. Ako želimo sačuvati život na Zemlji, moramo djelovati kao jedinstvena fronta. To je jedini način da nam jamčimo sigurnu budućnost. Da bismo to učinili, bitno nam je da se ujedinimo i promijenimo format društva u kreativni. U tom formatu brzo ćemo razviti tehnologiju koja će nam omogućiti da sačuvamo svoje živote dok zemlja izdiše. Upravo sada odlučujete što će se dalje dogoditi i koji ćemo scenarij slijediti.